popularni frejatar sa Svetog Duha, fra Vladimir Vidović, kao i provincijal Miljenko Hontić, sinoć su pušteni da se brane sa slobode. Tužiteljstvo Vidovića tereti za dva kaznena djela spolnog uznemiravanja, provincijala za povredu djetetovih prava. Oboje su, kako doznajemo, iznosili obranu i odbacili sve optužbe. Ivana Ivanda Rošić. Bez komentara, fra Vladimir Vidović sinoć je napustio zgradu suda. Ubuduće će biti na slobodi, ali s mjerama opreza. Na Svetom Duhu svi su u šoku. Jako sam iznenađena za našega vladu, vjerujte. I molimo se svaki dan za njega i učinit ćemo sve za njega jer on je jako dobar čovjek i sposoban čovjek jer on tolike ljude hrani, vjerujte. Volonteri koji su s fra Vidovićem radili ne vjeruju da je to istina. Jel vjerujete da se to dogodilo ili... Ne, sve mislim da je to njemu namješteno jer nekome smeta za njegovu karijeru daljnju. A on je toliko puno učinio. Fra Vidovića tužiteljstvo sumnjiči za dva dijela spolnog uznemiravanja nad dvojicom maloljetnika na Svetom Duhu. Jedan slučaj bio je, navode, prošle, jedan ove godine, dok se provincijala tereti za kazneno djelo povrede djetetovih prava. Niti provincijala, niti fra Vidovića sutkinja nije poslala u istražni zatvor. Dekretom provincijskog ministra okrivljenik je udaljen od vršenja svećeničke službe te je preporučeno da on ne boravi u odgojnoj kući. Nakon toga se okrivljenik iselio, dakle on više ne živi u samostanu, što su sve okolnosti koje je sutkinja imala u vidu smatrajući da će se eventualna opasnost od mogućeg ponavljanja kaznenog djela na slobodi prevenirati i odgovarajućim mjerama opreza. A to su zabrana uhođenja, uspostavljanja kontakata i približavanja oštećenicima. Sa Svetog Duha ne smiju komentirati ništa dok istraga traje. Trenutno nismo u mogućnosti komentirati. Neka vas Bog blagoslovi i milost vodi, kao i uvijek do sada u težnji za istinom i objektivnim izvještavanjem. Srdačan pozdrav sa Svetog Duha, gdje ste uvijek dobrodošli. Pravobraniteljica za djecu o slučaju upoznata preko medija. Ne zna detalje, ali poručuje kako se svake situacije gdje se spolno uznemiravaju djeca trebaju shvatiti ozbiljno i sve istražiti. Zabrinjavajući je porast brojki svake godine, pa je tako i ured u 2023. primio 120 obavijesti u vezi sa pravom djeteta na zaštitu od spolnog iskorištavanja i zlouporabu, što predstavlja povećanje u odnosu na prethodnu godinu kada smo takvih obavijesti imali 76. U posljednjih nekoliko mjeseci ovo je već drugi slučaj uhićenja svećenika zbog spolnog uznemiravanja. Nedavno je u zadarskom zaleđu svećenik priveden na sprovodu zbog spolnog uznemiravanja djevojke. Od prosinca prošle godine Hrvatska biskupska konferencija ima jasne smjernice za zaštitu maloljetnika i odraslih ranjivih osoba. Za spolno uznemiravanje prijeti kazna do 3 godine zatvora, a za povredu djetetovih prava i do 5. Ovisno o situaciji, volonteri su za obranu fra Vidovića spremni na prosvjed.